Zdravko Roško je istaknuo kako se pokret i stranka Hrast razlikuju od ostalih po provedbi predizbora kandidata po izbornim jedinicama, u što će se moći uključiti svaki građanin. Taj postupak, najavio je, počinje u ponedjeljak na štandovima te obilaskom od kuće do kuće. Pozivamo vas, građane i medije, da još imamo prostora da istaknete i vaše kandidate koji će u predizborima koje ćemo organizirati na štandovima i kroz prikupljanje od vrata do vrata, da vi kažete ko iz ove izborne jedinice treba predstavljati vas u Hrvatskom saboru. Roško je još kazao kako će na nadolazećim izborima birači odlučivati između nacionalnih i protunacionalnih interesa te poticanja obitelji umjesto donošenja zakona koji ruše obitelj. Ivan Poljaković je pak naglasio kako danas nemamo demokraciju, već perverziju demokracije. Danas imamo krupni kapital koji gazi malog čovjeka, imamo etički pluralizam koji rastaka osnovnu stanicu ljudskog društva, a to je obitelj. Predstavnici Hrasta potvrdili su kako je praktično propao njihov dogovor o koaliciji s HSP-om dr. Ante Starčevića, čiji čelnici, kako tvrde, nisu pristali na provedbu predizbora, a to nisu htjeli ni predstavnici drugih stranaka kojima su ponudili suradnju.